Ej, bok svima, ja sam Anđa. Pred vam je sunčan dan, skoro mi je malo vruće ovdje. Danas sam isprobavala onu foru, ali ono, istinski sam se bacala u to, da budem ono što želim postati. Tako da se već ponašam i osjećam kao žena kakva želim biti ove godine. Dozlogrđala mi je ona moja stara priča, da ja imam multiplu, da ne mogu nigdje doći, mi treba prijevoz, mi treba pomoć, nisam dovoljno samostalna, da ne mogu nešto odnijeti ili uzeti. Tako sam se ja danas digla i odlučila sam napraviti to što bi napravila ta žena koja želim biti. Ona je uspješna, ona je kraljica organizacije, ona preslaguje vrijeme, ona stigne 3 put više stvari nego normalni ljudi. Ona ima vremena za sebe, ona uči, obrazuje se, širi svoje znanje, pomaže drugima, ima svoju svrhu i korisna je. Živi svoju svrhu, voli i voljena je. Tako da se ja lijepo digla, otuširala, napravila rutinu njege lica. I to uvijek zaslužujemo. I obukla sam tajce i sportsku odjeću i krenula, odradila svoj trening. Fakt je dovoljno samo 20 pol sata dnevno da ostanete, pa čak i ne svaki dan. Ako ste natrenirani, dovoljno vam je pol sata svaki drugi dan ili 40 minuta da ostanete u formi. Mišići tako brzo odu i atrofiraju i tako ih je teško dobiti nazad. Zato ne zezite se s tim. I uglavnom odradila sam svoje vježbe. Pričala sam sa sobom. Šta znači pričati sa sobom? Razmišljala sam o svojoj glavi na totalno drugčiji način. Razmišljala sam šta bi napravila ta žena koju ja želim postati. Sad bi vjerojatno sjela u svoj auto, možda bi otišla do Ljubljane ili do mora, možda Istra, Rijeka, Pula. Možda bi otišla u Mađarsku. Ja sam uvijek kada sam pozela išla na takve neke puteve, ajmo u Bosnu, ajmo u Hercegovinu, ajmo u Mađarsku, ajmo u Švicarsku. Dakle, ja bi to radila. Moja ogromna želja za ovu godinu je da ponovo mogu sjesti u automobil i voziti. I mogu ja afirmirati, ali ja ću i napraviti nove navike kako bi ta žena koju želim postati imala. Ona vježba, ona je organizirana, njena koža je besprekorna, ona je odmorna, ona je koncentrirana, ona ima divne odnose u svom životu, ona ima uspješan biznis, ona obožava svoj posao, ona je puna snage, nikad nije umrla. Kužite? I naravno da će takva žena ustati ujutro, otuširati se i otići vježbati. Naravno. Naravno da će nakon toga otići šetati svoju čivavu. Naravno da će nakon toga sjesti i odraditi to što je uzela za danas da će napraviti. Dakle, afirmacije plus djela, ljudi. Djela. Kako bi se ponašali da to imate već šta imate? Sigurno da sam uspješna, super osoba koju želim postati, ne bi ležala i sažaljevala se da je teško, da se ne da je. Eto, to je to.
Prvo morate biti da biste to postali. Što bi napravila žena koju želim postati? I to je to. Ovako.